Opus Arena stadion je koji zadovoljava UEFA Standard četvrte kategorije ima nešto malo više od 13.000 natkrivenih sjedećih mjesta, 454 VIP mjesta, 9 bokseva i jedini je potpuno natkriveni stadion u Hrvatskoj. Prilikom izgranje vodilo se računa da se zadovolje sve potrebe koje danas zahtjeva organizacija nogometne utakmice na najviše razini priopćili su iz nogometnog kluba Osijek. Prva službena utakmica na Opus Areni biće odigrana 22. srpnja u 21. sat kada će bijelo-plavi ugostiti Slaven Belupo u sklopu prvog kola Supersport HNL-a. A navijači na stadion mogu već sutra. Od 17 do 20 sati će se održati dan otvorenih tribina, na kojem ću oči početka prodaje godišnjih ulaznica svi zainteresirani moći posjetiti novi stadion te odabrati svoja mjesta za predstojeću sezonu. Nogometaši Osijeka su, kao što je poznato, na ljetnim pripremama u sklopu kojih u nedjelju igraju protiv slovenske momčadi Radenci.